Gospodin Mustan te zasjeda sud Bosne i Hercegovine. Dobar dan. Hvala vam, možete sjesti. Nastavljamo glavni pretres u krivičnom predmetu optuženih Jašarević, Fojnica i Ahmed Spahić. Pretresu prisustvuje tužilac. Časni sude, Dubravko Čemparas. Jašarević Meli prisutan, branioc. Poštovanje, dobar dan, advokat Senad Upovac. Dodatni branilac, advokat Redović Raz. Fojnica Emra, prisutan. Advokat Kovač Mirza. Optuženi Ahmed Spahić, također prisutan, branioc. Advokat Dragiša Mihajlović. Advokat Rubež Nenad. Hvala vam. Vijeće zasjeda u istom sastavu. Pretres je javan. Dogovorili smo za danas završne riječi. Tužioče, jeste spremni? Jesmo, časni sude. Izvolite. Hvala, časni sude. Dakle, tužilaštvo ima pismeno napisane časni sude oko 20 stranica. Mi ćemo to na kraju prezentacije ovih završnih riječi uložiti ovome vijeću. Mi smo časni sude koncipirali ove završne riječi na način da ćemo podsjetiti na sve dokaze koje smo tokom ovoga glavnog pretresa proveli kroz ovaj predmet koje smo uložili u sudski dio predmeta i smatramo da smo na taj način van svake razumne sumnje dokazali da su Jašarević Mevlid, Fojnica Emrah i Ahmed Spahić Muni počinili krivična djela koja im se stavljaju na teret. I to Jašarević Mevlid počinio krivično djelo organiziranja terorističke grupe i člana 202d stava 2 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u vezi sa krivičnim djelom terorizma i člana 201 stav 1 u vezi sa stavom 5.a i d krivičnog zakona BiH, dok su Fojnica i Ahmed Spahić počinili krivično djelo organiziranja terorističke grupe i člana 202d stava 2 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u vezi sa krivičnim djelom terorizam i člana 201 stav 4 krivičnog zakona BiH. Časni sude, mi ćemo, kao što sam rekao, pored ovoga što ćemo se osvrnuti na dokaze koje smo proveli tokom ovoga glavnog pretresa, mi ćemo se također osvrnuti na biće krivičnog djela koje se optuženima stavlja na teret, te ćemo podsjetiti sudsko vijeće i na činjenicu da su optuženi postupali sa direktnim umišljajem, dakle bili su svjesni svog djela i htjeli su izvršenje ovoga krivičnog djela za koje su i optuženi. Moramo reći da je sudsko vijeće tokom cijelog glavnog pretresa istrajavalo na poštivanju svih načela krivičnog postupka. Omogućilo je strankama u postupku da iznose svoje interese, da izvode dokaze, odbilo je samo dokaze koji su nerelevantni za ovaj krivični postupak, odnosno koji su se ponavljali i koji bi odgovlačili trajanje ovoga krivičnog postupka. Časni sude, kada je samo krivično djelo u pitanju, želimo da kažemo da je petak 28.10.2012. godine dan koji će, nažalost, ostati zapamćen u istoriji grada Sarajeva i Bosne i Hercegovine po jednom nemilom događaju koji je počinio optuženi Jašarević Mevlid. Na ime tog dana Jašarević Mevlid je ispalio 105 metaka iz automatske puške na zgradu Sjedinjenih Američkih, na ambasadu Sjedinjenih Američkih Država. On je počeo sa pucanjem oko 15:45, pucao je preko 40 minuta, časni sude, paraliza glavnog grada do završetka uviđaja trajala je do 21 sat. Časni sude, ovom prilikom Jašarević Mevlid je, pucajući u zgradu ambasade, pucao i u policajce, službenike koordinacije za policijskih agencija u Bosni i Hercegovini koji su bili na svojoj dužnosti, koji su čuvali zgradu ambasade i tom prilikom pogodio je Velić Mirsada, policajca, kojeg je teško ranio, nanio mu teške tjelesne povrede u vidu dvije prostirane rane i to jednu u prijedilu lijevog skočnog zgloba sa prijelomom gležnja i drugu prostiranu ranu u prijedilu desnog gležnja sa prijelomom desne petne kosti, a koje rane predstavljaju teške tjelesne povrede, a to je sve ovdje i objasnio i izvještačio vještak medicinske struke dr. Hamza Žujo. Časni sude, koliko je ovaj teroristički napad u kojem je Jašarević Mevlid, koji je počinio Jašarević Mevlid, ozbiljno zastrašio stanovništvo. Najbolje su ovdje pokazali svjedoci, očevici ovoga napada. Časni sude, da se uvjerite koliko je građanstvo bilo ozbiljno u strahu i panici,
Po vašoj ocjeni dovoljna su bila samo neposredna saznanja koja su ovdje u sudnici pojasnili policijski službenici koji su bili na licu mjesta, te smo saslušali i jednog svjedoka, i tog Žilić Smajla, svjedoka očevica, koji je ovdje 3.9.2012. godine svjedočio. Svjedok je objektivno iskazao svoje viđenje ovoga događaja, te je rekao da je izlazio sa svojim motornim vozilom iz Importane centra i prilikom izlaska je vidio optuženog Ješarević Mevlida kako puca po ambasadi i po policajcima, te je potom vidio i da je jedan od ovih policajaca ranjen. Časni sude, sjetit ćete se kada je ovaj svjedok govorio o tome kakva je panika među ljudima zavladala u tom trenutku. Svjedok je vidio kako ljudi bježe, traže zaklon da spase svoj život. Nadalje je svjedok čuo kako optuženi Ješarević upućuje prijetnje prema Amerikancima, govoreći im da je ovo zbog Libije i Afganistana. Neki svjedoci su čuli kako je optuženi uzvikivao smrt Amerikancima te Allahu Ekber, smatrajući da u vjeri ima opravdanje za gnusan teroristički čin prema policiji i prema američkoj ambasadi. Sjetit će se časni sude svjedočenja oštećenog Velić Misada, koji je prilazeći teroristi, ovaj hrabri policajac, pored kiše metaka koji su sipali prema njemu i njegovom kolegi Odobašić Muji, pokušao zakloniti se iza jednog drveta. To drvo je za njega bilo, kako kaže, drvo spasa. Sjetit će se časni sude osjećaja i straha ovoga svjedoka dok je svjedočio, kada je govorio kako je pogođeno strane Ješarevića. Ovaj svjedok je naime skupio hrabrosti u ovoj sudnici da se prisjeti najtežih trenutaka, kako kaže, u svom životu. Te je plačljivim glasom u sudnici izgovorio riječi, citiram, noge su me boljele i krvario sam, brinio sam se za sebe, Bože, sad kako da se izvučem, hoću li ostati živ? Ja sam puzao na rukama i na koljenima, saobraćaj stao i kolaps je, građani dozivaju, zovu me, hajde dođi, pomoće mi oni da im se primaknem još. Međutim, ja kakav sam bio u tom momentu, već ima laksao, gubim snagu negdje na pola puta od onog mjesta gdje sam ja ležao, pa do trotoara ulice, kada sam bio već onako oslomljen, nikakav, prolomio se rafal, tada sam mislio da sam mrtav, jer više nisam imao ni onog malog bora iza kojeg sam se sakrio i koji je bio za mene planina. Više nemam ni njega, puca, eto rekao, mrtav sam. Ljudi su me vukli, te mi najteže je bilo kada su me vukli, ljudi su rizikovali svoj život da bi mi pomogli, oni me vuku me tako na leđima, noge mi dole po asfaltu, bolovi su bili strašni i negdje na pola ulice je ponovo rafal. Ja sam mislio, pobit će i te ljude i mene i sve će nas poubijati. Časni sude, ovo su samo dijelovi iskaza direktne žrtve ovoga terorističkog napada koji je pukom srećom ostao živ. Ovaj svjedok je časni sude od tog trenutka ostao ne samo bez radnog mjesta i svog svakodnevnog života koji je tada imao. Kako nam je rekao, zbog težine zadobijenih povreda, ovaj svjedok više nije u mogućnosti biti policajac, odnosno obavljati posao na obezbeđenju objekata kao što je to radio do sada. Nije u mogućnosti da se bavi sportskim aktivnostima kao što je to činio do sada. Nije u mogućnosti da vodi svoju djecu da šeta gradom kao što je to činio do sada. Sve ove navode i patnje kroz koje ovaj svjedok prošao pokazao nam je svjedok i na fotografijama sa tačnom kronologijom događaja, pokazujući da se prije napada nalazio ispred radnog mjesta broj 1, a to je ulaz u ambasadu Sjedinjenih Američkih Država preko puta saobraćajne policije, te nam je pokazao mjesto na kojem je iz automatske puške pogođeno strane Ješarevića sa tragovima krvi po travi, te njegovo, kako kaže, drvo spasa iza kojeg se zaklonio od napadača kako bi spasio svoj život. Sve ovo što je rekao ovaj svjedok časni sude potkrijepio je ovdje i svjedok Odobašić Mujo, također policajac koji je zajedno sa Veličem tog dana bio na obezbeđenju objekta ambasade Sjedinjenih Američkih Država. I on je časni sude sa Veličem krenuo prema napadaču kada je čuo šta se događa. Vidio je paniku među ljudima, vidio je žene i djecu kako trče, kako ljudi vrište, te je pojasnio da je optuženi Ješarević direktno pucao prema njima. Dakle, u namjeri da ih liši života, vidio je kako Ješarević pogađa Velića i svjedok je također potvrdio da je vidio kako optuženi dok puca mijenja okvire na automatskoj pušci, te nakon što isprazne jedan okvir, isti baca na ulicu da stavlja novi i vrši ponovno ispaljivanje sve do trenutka dok od strane policijskog službenika Ibrica Avde, uposlenika MUP-a kantona Sarajevo, isti nije onesposobljen. Oba dva svjedoka časne sude na identičan način opisuju njihovo spašavanje od strane grupe građana, a što su ti isti građani i potvrdili kao svjedoci koji su se pojavili pred sudom Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju svjedok Ibrica Avdo, pripadnik jedinice za podršku MUP-a kantona Sarajevo,
Isti je svjedočio ovdje pred sudom časni sude i objasnio nam je kako je obaviješten da je na raskrsnici ulica 6. transverzala iz Maja od Bosne i ulice koja vodi prema željezničkoj stanici došlo do upotrebe vatrenog oružja od strane NN lica, te da su policijski službenici, odnosno MUP kantona Sarajevo, jedinica za krizne situacije, zauzeli položaj na platovu željezničke stanice, sa kog je položaja Ibrica Avdo upotrebom vatrenog oružja ispalio, Hitac tom prilikom neutralizirao optuženog Ješarevića.